Ukrajinske snage kažu da potiskuju Ruse, ali i da Rusi mijenjaju taktiku. Prema njihovim navodima, Rusi se na nekim mjestima povlače, a na nekima ukopavaju. S ukrajinskim snagama obišli smo linije na prilazima Harkivu. Pokazali su nam neka područja s kojih su potisnuli Ruse. Pitanje je šta je ostalo od te teritorije. Vidjeli smo da je rubni dio grada potpuno uništen. Rusi su to područje bombardovali. Pitanje je kada će se ukrajinski građani tu vratiti jer rat još traje. Premda su ukrajinske snage uspjele vratiti kontrolu nad tim područjem, i dalje nije potpuno sigurno. Vlasti u Harkivu kažu da imaju mnogo posla da ugase sve požare. Posao im otežava rusko granatiranje koje ne prestaje ni noću ni danju. Jučer je stiglo upozorenje da je zrak u gradu otrovan zbog stalnog granatiranja i požara koji potom nastaju. Vlasti kažu da je u gradu poginulo 45 djece. Rusi gađaju bolnice, škole i dječja igrališta. To je nešto čemu smo mi svjedočili. Osim toga koriste i kasetnu municiju, što je posebno kontroverzno, posebno u civilnim područjima.